Poštovani pratitelji Facebook stranice Krugovi, u sklopu projekta Vrata zdravlja iznimno mi je drago što se ponovo vidimo, pa čak i na ovaj način putem online edukacije. Sve vas srdačno još jedanput pozdravljam i nadam se da od prošlog našeg susreta 14 dana smo uspjeli svi zajedno nešto zapamtiti od silnih pojmova, od silnih rečenica, kako i na koji način integrirati pravilnu i uravnoteženu prehranu u svoj svakodnevni život, a posebice sada u ovo vrijeme, epidemijsko vrijeme, kada smo većinom kod kuće. Ako se sjetite, prije 2 tjedna govorili smo o puno toga. Govorili smo o velikim molekulama, malim molekulama, makronutrijentima, mikronutrijentima, o proteinima, ugljikohidratima, vitaminima, mineralima, ali govorili smo i o unosu tekućine, odnosno koliko tekućine je potrebno da bi se pokrile sve naše stanice unutar organizma, a da bi se naši procesi, unutarstanični procesi odvijali nesmetano i normalno. Tim tragom nastavljamo i danas. Jedna izuzetno zanimljiva tema koja je odabrana i zahvaljujući vama i vašim komentarima, sugestijama, koje su uvijek dobro došle, a radi se naime o pretilosti i primjene pravilne uravnotežene prehrane u takvim stanjima. Pretilost ili gojaznost ili adipozitet je Svjetska zdravstvena organizacija definirala ili deklarirala kao bolest. Bolest iz razloga toga što prekomjerna tjelesna težina utječe na naše zdravstveno stanje organizma, utječe na sve metaboličke procese koje se događaju u našem organizmu, a pretjeranim konzumiranjem i primjenom nepravilne prehrane možemo pogoršati naše stanje, a može doći i do bolesti. Upravo zato govorimo da prehranom možemo prevenirati određene bolesti, a zasigurno nastanak pretilosti je i jedno od toga. Naime, primjenom pomno izbalansiranih jelovnika u svakodnevnom životu možemo spriječiti da se ne dovedemo, a da nam je indeks tjelesne mase preko 30. Kada govorimo o indeksu tjelesne mase, to je jedan od vrlo važnih faktora, pokazatelja u kojoj kategoriji i u kojem stupnju se zapravo mi nalazimo. Pa je tako tabelarni prikaz kojeg možete naći bilo gdje u internet pretraživaču, a koji je služben, govori o tome da je od 18 do 25 poželjna tjelesna težina. Od 25 do 30 je prekomjerna tjelesna težina, a preko 30 je pretilost. U tom slučaju, kada taj indeks tjelesne mase pređe 30, dolazimo do pretilosti, odnosno gojaznosti. Faktor, odnosno broj koji ćete dobiti, koji vam ukazuje gdje se nalazite, vrlo jednostavno ćete izračunati, bilo putem mobilne aplikacije ili na neki drugi način, a to je kada svoju težinu i visinu podijelimo na kvadrat, dobijemo jedan određeni broj. I to je zapravo razlika između prekomjerne tjelesne težine i pretilosti, koja je poveznica, da kažem, i 1 do 2 rečenice o statistici u Republici Hrvatskoj, koja, nažalost, je u ovom trenutku poražavajuća i kaže da je trenutno otprilike oko 57,7% stanovništva u Republici Hrvatskoj ima i prekomjernu tjelesnu težinu i pretilost, s tim da od tog postotka otprilike oko 35 do 37% ima prekomjernu tjelesnu težinu, a ostatak je pretilost. Ono što još više zabrinjava je pretilost u najranijoj dobi života. To je pretilost već u vrtićkoj dobi, to je pretilost u školskoj dobi i poseban akcent, odnosno naglasak, daje se na konstantnoj i kontinuiranoj edukaciji svog zdravstvenog osoblja, dakle svog kuhinjskog osoblja koja je involvirana u proces i pripreme hrane,
zdravstvenih djelatnika, medicinskih sestara koje su sukreatori određenih zdravih jelovnika i u vrtićima i u školama, a sve sa ciljem kako bi djeca dobila kompletan obrok koji je pravilan, koji je uravnotežen, koji je oku zanimljiv, a nepcu prihvatljiv, a to je za njih ono najvažnije. Pretilost sama po sebi, kao što sam rekao, uzrokuje čitav niz poteškoća, uzrokuje zdravstvenih problema. Prvo i osnovno, pretilost uzrokuje, usko je povezana sa pojavom dijabetesa, sa pojavom kardiovaskularnih bolesti, naročito povećanja kada govorimo o arterijskoj hipertenziji, sistoličkom, dijastoličkom tlaku. Povezana je i korelacija, i poznata je korelacija sa problemima u gastrointestinalnom traktu, problemi sa žučnim mjehurom i tako dalje. Poznato je da prekomjernom tjelesnom težinom, a kasnije i pretilosti, može doći do pojave gihta ili uloga, odnosno nakupljanja mokraćne kiseline koje se pretvaraju u kristale, formiraju se u zglobovima, što uzrokuje tada bol. Upravo prehranom možemo prevenirati ovo sve. Na prvom koraku kada ste odredili ili kada smo odredili u kojoj smo kategoriji, da li je netko ima poželjnu tjelesnu težinu, da li netko je u kategoriji prekomjerne tjelesne težine ili pretilosti, tada se pristupa pomnom razmišljanju, donošenju određenih odluka kako i na koji način promijeniti svoje životne navike i svoje prehrambene navike. Zasigurno, možda još jedanput ponavljam, kada taj broj pređe 30, vrijeme je za razgovor, odnosno konzultacije sa stručnjacima iz ovog područja, sa nutricionistima, odnosno i sa liječnicima, koji će zasigurno na adekvatan način, a baziran na individualnom pristupu prema vama, odnosno prema svakom pacijentu, uzeti detaljne podatke, uzeti nutricionističku dijagnozu, te odrediti individualno balansirani jelovnik namijenjen isključivo vama. Koja je to prehrana kojom mi možemo smanjiti tjelesnu težinu, odnosno koja je to prehrana ili postoje namirnice koje nas vode iz pretilosti u korak ispod, stupanj ispod, a to je prekomjerna tjelesna težina, odnosno smanjenje indeksa tjelesne mase. Takva hrana ne postoji. Naravno, jasno nam je svima da samo pomnim odabirom namirnica u točno određeno vrijeme, pravilnim rasporedom obroka i dobrom vođenju dnevnika prehrane možemo sve ovo primijeniti i da dođemo do željenog cilja. Napomenuo bih još jednu vrlo bitnu stvar, da kod pretilosti naravno radi se o masnom tkivu, nakupljanju viška masnog tkiva, a posebno je opasno po zdravlje viscelarno masno tkivo, odnosno masno tkivo koje se nalazi oko trbuha. Jedan od također faktora procjene je mjerenje opsega struka, koji je za muškarce preporučeno da bude manje ili jednako od 94 cm, za žene je to nešto niže, dakle manje od 82 do 83 cm, i to je jedan od bitnih parametara po kojem se procjenjuje u kojoj kategoriji se nalazite. Važno je napomenuti također da prilikom mršavljenja, a što bi značilo redukcijski jelovnik, primjenu redukcijskog jelovnika, u prvom redu kada se počne gubiti na tjelesnoj težini dolazi do smanjenja volumena masnih stanica, a tek kasnije njihovog broja. Kako izgleda, sigurno se pitate, jelovnik ili koliko je to kalorija koje nutricionisti još uvijek računaju, preporučavaju kroz cijeli dan i koja je to količina kalorija. Vraćamo se na prvo predavanje i naš prvi susret kada smo razgovarali i ponovno napominjemo da dijeta ili redukcijska prehrana, odnosno jelovnici bazirani na granici od 1000 kalorija i ispod toga svakako nisu
preporučljivi niti su prihvatljivi. Vodite o tome računa ukoliko se odlučite za primjenu neke od vrsta dijeta, odnosno ukoliko bi bili sukreatori ili kreatori svog vlastitog jelovnika. Ako uzmemo za primjer da umjereno aktivna osoba, rekreativac, dnevno unese između, ako govorimo o muškoj osobi, između 2000 i 2500 kalorija dnevno. Dakle, kada dobijemo tu računicu, polazeći naravno od bazalnog metabolizma, pa dodajemo energiju, odnosno koja je potrebno da bude utrošena za razgradnju hrane koju unesemo. Naravno, vrlo jednostavno je da snizimo zapravo taj prag kalorija, odnosno za redukcijsku prehranu radimo jelovnike, kažem, svakom pojedincu se pristupa individualno, ali jelovnike se rade na bazi između 1300 i 1500 kalorija. Još uvijek smo u onoj fazi, dakle, da trebaju biti zastupljeni i ugljikohidrati, i proteini, i masti na našem tanjuru, da raspored između obroka bude između 2 do 3 sata, doručak kao glavni obrok, međuobrok, ručak, međuobrok poslijepodnevni i svakako večera. Vrlo važno je voditi u tom razdoblju da svedemo na minimum zapravo jednostavne ugljikohidrate, da svedemo na minimum unos šećera, kofeina, alkoholnih pića, gaziranih pića, primjerice u kojem se nalaze velike koncentracije šećera, drugih različitih napitaka gdje se nalaze šećeri tipa ledeni čajevi i tome slično. Ovdje bih napomenuo i iskoristio priliku da kada se nađete u prilici i kupujete određene stvari, da pročitate deklaraciju na samom proizvodu, jer upravo deklaracija je ime i prezime prehrambenog proizvoda i po tom sastavu ćete vidjeti koliko zapravo šećera ima u određenom proizvodu. Ako se vratimo programu, nazovimo ga gubljenja tjelesne težine, ako se vratimo na onaj model koji svi preporučujemo, a to je gubljenje na tjelesnoj težini između 3,5 i 4 kg mjesečno, ništa više preko toga, jer sve preko toga dobit ćete jojo efekt. Važno je također napomenuti da ne pribjegavate raznim vrstama dijetama, jer može se učiniti puno više štete organizmu zapravo nego same dobiti. Možda i najvažniji faktor uz struku, uz preporuku, uz ljude koji će vam to sve napraviti, koji će vas saslušati, ste zapravo vi. Vi ste kreatori i vi odlučujete kada mijenjate svoje životne navike i kada jednom donesete odluku da želite probati, sve zapravo polazi od toga. Naravno, okolina koja vas prati, ljudi koji su oko vas, prijatelji, obitelj, trebaju vam biti veliki i generalni suport u cijelom tom procesu, djelovati na vas motivirajuće kako jednom donesena odluka u vašem životu za promjenom prehrambenih navika zapravo ne bi sa vremenom i izostala. I na kraju jedan savjet, nemojte gubiti ni volju, nemojte biti obeshrabreni, nemojte, ukoliko ne izgubite u prvom tjednu ono što želite, a to je minimum 0,5 kg. Sve vas srdačno pozdravljam i nadam se skorom vašem viđenju, vašim komentarima, vašim sugestijama, konstruktivnim kritikama i svaki komentar je uistinu dobrodošao. Lijep vam pozdrav!